Dubrovčani nemaju velika očekivanja od ovogodišnje turističke sezone. Otvaranjem granica i ublažavanjem mjera u nekim europskim zemljama, nakon stagnacije brojke su počele rasti. Iako ministar Cappelli nešto više od 30.000 gostiju smatra dobrim početkom nakon korona krize, iznajmljivači, hotelijeri i ostali turistički subjekti su skeptični. Razgovarali smo s nekima da vidimo kakva je trenutna situacija u gradu, što su dodatno ponudili gostima da izaberu Dubrovnik i hoćemo li uspjeti imati kakvu takvu turističku sezonu. Evo, mi smo znači jedan od prvih koji je otvorio svoja vrata 11. svibnja, gdje smo zapravo nekim malim koracima poručili nekakve prve uspjehe. Upravo u tom prvom dijelu ljetne sezone smo se koncentrirali na domaće goste, gdje smo zapravo svim domaćim gostima znači ponudili zapravo refundiranje, odnosno pokrivanje troškova autoceste, i to je na neki način zapravo nam pomoglo da krenemo i da dobijemo te naše prijatelje iz Hrvatske. Trenutno se znači stalno nam ulaze rezervacije, mi imamo određeni broj gostiju u hotelu konstantno, znači neki odlaze, neki dolaze, što je zapravo evo, znači možemo reći da je polučilo nekakav interes i rezultat. Sezona je netipična, kod nas znači još uvijek stoji, sve rezervacije za visoku sezonu stoje, naravno mi ovisimo kao i svi drugi o letovima, tako da teško je reći što očekujemo i što možemo prognozirati. Naravno, čim krenu ti prvi nekakvi letovi evropskih destinacija, ćemo ipak malo biti pametniji i moći reći da li će se nešto ipak i realizirati. To se kreće u dosta nižim brojkama nego što je to bilo inače u proteklim sezonama. Obzirom da mi smo otvoreni znači sa samo s jednim hotelom, odnosno u prodaju je otvoreno i puštene su svi naši kapaciteti, osim ovih gdje se dakle gdje se investicija radi, na taj način zapravo i popunjavamo se. Puno su manje brojke, ne možemo naravno reći da je to zadovoljavajuće u smislu proteklih sezona, one su male, ali kažem, nas ipak vesele zato što se ipak nešto događa i ljudi popiju kavu, sjednu, pojedu nešto, tu su, odu u grad, vrate se, tako da evo, za razliku od drugih hotela koji su još zatvoreni, mi ipak možemo reći da se nešto događa. Mi pratimo situaciju naravno na tržištu, što se stalno događa. Trenutno smo, znači, prešli smo na Royal Hotels and Resort, znači rebranding kompanije, bit će sigurno i tu nekakvih zanimljivih stvari i poveznica. Usmo se još svim našim domaćim gostima omogućili znači plaćanje i na 12 mjesečnih znači rata, što prije nije bio slučaj, tako da nekako evo stalno pratimo što se događa i kako zapravo možemo što više iskoristiti trenutnu situaciju i prilagoditi se zapravo trenutnoj situaciji. Španjolski mediji danima pišu kako im nautičari odlaze u Hrvatsku, sve zbog epidemiološke situacije i činjenice da u Hrvatskoj ne moraju ići u samoizolaciju i karantenu. Provjerili smo kakva je situacija u ACI Marini Dubrovnik. Korona kriza je usporila sve, ali evo, mi se polako budimo i nadamo se da će nešto biti od ove turističke sezone. I koliko imam informacije od kolega iz drugih ACI Marina, znači sjever i srednja Dalmacija se polako budi, a evo i mi polako otvaramo jedno oko, tako da se nadamo da će ova sezona biti neuspješna, naravno nemoguće koji prošle dvije, ali da ćemo ipak polučiti određene financijske rezultate. Pa evo, koliko ja mogu reći, danas, baš danas, u srijedu imamo 4 znači dnevna veza ili brode u tranzitu. Ponavljam ono što sam rekao prije 5 minuta, polako se budimo, vidim da i čarteri pojedini koji su, ajmo reći, odveli dio svojih brodova van marine, ponovo ih žele vratiti, s nama razgovaraju na način da i kod njih se određene stvari javljaju, počinje booking i ponavljam, nadam se da ćemo stvarno ostvariti određene financijske rezultate na zadovoljstvo ACI-a, a i svih nas koji radimo u nautičkom turizmu. Što se tiče nekih pogodnosti možda, što ste ponudili ljudima da bi se okrenuli i došli u naše marine? Pa tu moram reći da je uprava ACI-a na vrijeme reagirala i dala je paket pogodnosti na vrijeme, znači svim našim poslovnim partnerima u i van marina, tako da su oni, koliko ja imam informaciju ovdje iz ACI Marine Dubrovnik, više nego zadovoljni tom pravovremenom reakcijom uprave ACI-a, tako da su recimo pogodnosti da zakupci uopće ne plaćaju zakup dokle traje korona kriza, zatim ne plaćaju komunalije, čarterima smo digli u potpunosti njihovu čartersku naknadu
20%, zatim svi korisnici naših marina koji imaju brodove u našim marinama, znači imaju besplatno dnevne vezove, a svi oni drugi koji dolaze imaju 30%. Znači, pravovaljena reakcija je dovela do toga da smo na jedan način pomogli našim poslovnim partnerima da krizu što lakše ili bezbolnije prevladaju. Negdje sam pročitao da svi koji su u ACI marinama bilo gdje u Hrvatskoj mogu ići iz jedne u drugu. Možete nam to malo pojasniti? Pa to je pogodnost paket u lipnju gdje imate određeni vremenski period u kojem vi besplatno možete boraviti u bilo kojoj od ACI marina. Naravno, pritom morate biti vezani u ACI marini, Dubrovnik ima u ACI marini općenito, bilo koji ACI marini, a što se tiče gosti koji dolaze sa strane, znači koji nisu direktno vezani za ACI marine, nego dolaze na odmor ili u tranzit, oni imaju pravo 30%, imaju 30% nižu cijenu. I nadam se, kao i svi mi zajedno živimo jedni od druga, živimo turizma, nautički turizam je vezan za sve gospodarske druge grane, znači mi smo avio destinacija i nadam se da ćemo ipak polučiti određene rezultate. Koji su to rezultati, teško je predvidjeti. 2019. i 2018. su bile fantastične godine i ja se nadam da ćemo pozitivno poslovati i krenuti u neka bolja vremena. Čarter brodova u lipnju je na minimumu, ali kroz srpanj i kolovoz se očekuje da će se situacija popraviti. Pa da, nama je nakon početka ove korona priče potpuno stao booking i nekakvih mjesec i pol dana nije bilo gotovo nikakvih aktivnosti. Sad, nakon što su države počele popuštati mjere i otvarati granice, počelo se događati nekakva aktivnost, ona je sad na razini nekakvih 20% aktivnosti koje je u ovoj godini. Najmovi kroz, to je čarter brodova, kroz šesti mjesec će biti na nekim malim razinama vrlo, vrlo osnovnima, sedmi, osmi mjesec očekujemo da to bude do nekakvih 50% onoga što se trebalo ostvariti. Da, gostima smo upravo zbog toga što smo mi isključivo avio destinacija ili najvećem postotku, mi smo gostima ponudili opcije transfera sa našim kombijima, to je sa našim podizvođačima koji voze za nas, kako bi omogućili dolazak. Znači, neko ko može doleti do Splita ili može doleti do Dubrovnika, ako nije mogućnosti dalje, mi ćemo organizirati transport. Čak smo nudili i za odlaske po njih u Austriju, Sloveniju, Mađarsku, ovo na što bi oni mogli pristati. Dio gosti je to prihvatio, dio se zahvalio, ali u principu ponudili smo im mogućnost dolaska kod nas. Je li možda interes domaćih porastao za takav vid odmora? Pa ne mogu reći da je porastao, on se održao na nekakvoj razini koji je bio, što je dobro, znači barem to nije palo, ali imamo jako mali broj domaćih gostiju, to je možda u nekakvih 3 do 5% onoga od ukupnog prometa u našem čarteru. Tako da neki porast se nije dogodio, a hoće li se dogoditi, teško. Vaša očekivanja za cijelo ljeto, jeste li ipak pozitivni ili? Pa pozitivno, da će ipak sezona u nekakvom obliku bi se trebala dogoditi. Sad u kojem postupku, teško je reći, to će se te na kraju zbrojiti na kraju sezone, ali nešto će se od toga vrlo vjerojatno odraditi. Evo, nama danas ide jedan brod u najam, prošli tjedan je išlo nekoliko, za vikend ide opet nekoliko, tako da se nešto događa, ali nije potpuno mrtvo. Nakon odličnih najava za turističku sezonu, Vila Soline nakon svibnja ni u lipnju neće imati goste. Pa evo, Jovan, moram reći da smo mi 1.12.2019. godine imali jedan izvrstan pokazatelj za ovu turističku sezonu, gdje smo bili popunjeni na 140 dana za ovu sezonu, što je bilo iznimno dobro i bili smo jako zadovoljni. Puno naših prijatelja i poznanika koji se bavi sličnim iznajmljivanjem sličnih objekata kao što imamo mi, svi su bili u čudu jer niko od njih baš nije mogao zamisliti da se toliko može napuniti za sljedeću sezonu. Booking naše kuće isključivo radimo mi sami, znači ne prepuštamo ga agencijama, nego je moj suprug taj koji sve vodi i drži sve konce u svojim rukama. Ja sam tu više samo ovako za tehnički dio, interijer, eksterijer, ali evo, on na primjer vodi računa isključivo o bookingu. Bila je najava da će to stvarno biti jedna fantastična sezona. Ja vam moram reći da sam u prvom mjesecu isto bila optimistična kad su krenuli neki otkazi za drugi mjesec, za treći mjesec.
Nekako nisam gubila nadu i mislila sam ajde to je sad malo pa će to se ponovo vratiti. Cijeli treći mjesec me raduje jer se prebacio za 10. mjesec, tako da očekujemo popunjenost 8., 9. i 10. mjeseca. Međutim, definitivno izgubili smo 5. mjesec, izgubili smo sad 6. mjesec koji nam je bio fantastično popunjen sa dvije dobre rezervacije po 15 dana naših stalnih gosti Austrijanaca koji dolazu već 6-7 godina kod nas. Nažalost, evo juče je došao zadnji odgovor, oni mogu izaći iz Austrije, međutim nakon povratka u Austriju njih očekuje samoizolacija, njima se to jednostavno ne isplati, a ne žele rezati svoj godišnji odmor i nažalost cijeli 6. mjesec je otkazan i to me moram reći sinoć malo onako poljuljalo jer se sad bojim što će se događati sa 7. mjesecom i dalje kako se to primiče. Stvar je takva da mislim da smo mi kao hrvatska destinacija mogli puno više ponuditi u ponudi i puno više raditi na promidžbi naše kvalitete nego što smo napravili. Ne govorim sad tu isključivo samo o gradu Dubrovniku, turističkim zajednicama. Općenito mislim da smo mi kao jedna jako snažna turistička destinacija koja je privlačila Dubrovnik posebno jako velik broj gosti, slabo smo se potrudili da te goste ponovo vratimo. Do sad je to sve bilo lako, ljudi su znali tu je sunce, tu je more, tu je lijepa obala, dobra gastronomska ponuda i to je bilo lakše. Sada će se svaka zemlja boriti za svakog gosta pojedinačno i mislim da smo tu zakazali, imali smo priliku, ovo što sad radu neke turističke zajednice, sve je to dobro, ali mislim da je to već dosta kasno, to je trebalo možda prije 2 mjeseca krenuti s tim. Imamo evo i nažalost jedno otkazivanje u 7. mjesecu jedne francuske obitelji koja već 3. godinu dolazi kod nas. Njima francuska vlada 500 eura dava voucher po osobi, znači za obitelj četveročlanu, to je 2000 eura voucher koji ga mogu potrošiti u svojoj zemlji. Oni će vjerojatno poći u Nicu ili poći negdje na jug Francuske i oni su u stvari napravili sve da njihove stanovnike zadrže u svojoj zemlji. Mi nažalost nemamo mogućnost tu jer mislim da je u nas platežna moć puno slabija nego u nekim drugim europskim zemljama. Teško će se naš čovjek nakon ove recesije koja će nam doći, još uvijek nije došla, ali će doći neminovno, teško će se odlučiti na jedan godišnji odmor u nekakvom apartmanu u Dubrovniku, a da ne govorim u nekakvoj luksuznoj vili koja je puno skuplja za njegov budžet. Evo, upravo ste spomenuli dakle, te mjere u Francuskoj. Mislite li da je Hrvatska mogla, ne sad po 500 eura, ali na neki način simulirati svoje da dolaze na našu obalu? Imali smo primjer Importale Resorta koji je recimo plaćao cestarine svima koji su došli u njih u hotel. U komunikaciji s ljudima, što ste zaključili, li ima nekih mjera koje bi se možda mogle još uvijek povući da se izvuče nešto? Znači, mi smo trebali sve usmjeriti na aviopromet i dati subvencije za aviokarte. Ja sam prije par dana, evo smo ja i muž analizirali cijelu situaciju, pa smo gledali avionske karte, na primjer u isti dan Frankfurt-Barcelona. Ok, ja se slažem da je Barcelona sad pogođena COVID-om puno više nego što je, ajmo reći, Zagreb. Ali, evo, na primjer, Frankfurt-Barcelona, isti dan, avionski let, Frankfurt-Dubrovnik, za Barcelonu vam je povratna karta 131 euro, za Dubrovnik vam je preko 370 euro. To su velike razlike, mislim da je država konkretno za Dubrovnik trebala puno više napraviti i subvencionirati tu zračnu liniju i povezanost između gosta iznajmljivača, gosta i hotela, kako god. Mislim da smo mi se trebali orijentirati na te vaučere. Gost će ovdje kad dođe svakako potrošiti, neko manje, neko više, neko će ići u jeftini restoran, neko u skuplji, on kad došao na godišnji, on će svakako potrošiti, ne treba njemu subvencionirati, ne znam, izlazak na zidine, on će poći jednom, možda je već bio i na zidinama, ali avio je let ono što je za Dubrovnik bilo najbolje. Je li kasno ili nije, ne znam, čini mi se da jest.
Jeste li vi kao privatni iznajmljivač svojim gostima ponudili nekakva, neke olakšice ili nešto da ih privučete, da ipak dođu? Mi smo svim našim gostima ponudili koji su nam rekli da kad se vrate u svoju zemlju će morati raditi test na COVID koji košta 120 eura. Mi smo svima ponudili voucher, odnosno popust u tom iznosu u našoj vili. Za sve goste koji su preko tjedan dana, dva dana im davamo gratis, znači umjesto 7 dana mogu ostati 9 dana. Trudimo se ono maksimalno izaći u susret. Ako nam ostaje, ne znam, 7 dana, ne može ostati 9 dana, ta dva dana gratis, dam 7 dana doručak gratis. Činim sve da ga zadržim, da mu ostane stvarno godišnji odmor u prelijepom sjećanju, da preporuči vilu i drugim gostima. Osobno mislim da je svaki iznajmljivač sam po sebi najbolji promotor hrvatskog turizma i općenito s kraja u kojem živi. Turističke zajednice tu odrade jedan dio posla, ali sve je to nedostatno. Ja sam gledala nedavno, na primjer, spot turističke zajednice grada Opatije, koji je fantastičan. Mislim, nažalost, Dubrovnik se s njim uopće ne može usporediti. Oni su toliko to dobro napravili da ono, ja im skidam kapu. Ja znam da je Opatija na puno drugačijoj poziciji, da je ona bliže velikim europskim zemljama, puno bliža nego što je, na primjer, Dubrovnik. Međutim, oni su dali stvarno sve od sebe. Gledamo Mali Lošinj, oni, turistička zajednica Malog Lošinja subvencionira povratne trajektne karte za goste. Znači, to je već jedan dobar početak kako se može. Može se. Samo mislim da je ovo sve skupa jako kasno. Sve oči uprte su u zračnu luku Dubrovnik, a prije nego što saznamo kakva je tamo situacija, pitali smo zrakoplovnog stručnjaka Tončija Peovića kakve mjere bi on predložio da izvučemo maksimum iz situacije u kojoj se nalazimo. Kako mene pitate što bih ja napravio, ja bih formirao na aerodromu jedan tim koji bi radio dnevnu analizu epidemioloških mjera po zemljama iz koje nam dolaze turisti i selektirati one zemlje na kojima postoje najliberalnije mjere iz kojih bi se moglo ostvariti nekakav turistički let, jer bez liberalnih epidemioloških mjera ne možemo očekivati turizam. Kad se te zemlje selektiraju, onda bi trebalo porazgovarati ozbiljno o uvjetima sa turoperatorom koji bi podigao avion, a ne da se čeka linijski let, jer bojim se tu ćemo onda čekati jako dugo. Zašto? Zato što je tur operator upravo ona organizacija koja može povezati prodaju na svom terenu, pa isto tako i punjenje aviona i napraviti kvalitetan dogovor sa destinacijom i zato eventualno dobiti određenu podršku od turističke zajednice ili nekog drugog subjekta kojim je to interesantno. Eto, to bi po meni bili prvi koraci koje bi trebalo napraviti, znači selektirati zemlje iz kojih se u ovom trenutku ili uskoro može računati da imamo goste i onda prema tim zemljama osigurati sa turoperatorom čarter letove. I drugo pitanje, s obzirom da ste vi u toku i pratite sva ta događanja, ima li uopće razloga za ikakav optimizam u gradu ovo ljeto po pitanju dolaska aviona? Što je vaše mišljenje? Pa znate šta, mi svi očekujemo i tako čini mi se da se na tom tragu i radi određene mjere koje će propisati Europska zajednica kako bi se one nivelirale na isti način, jer ovako ima dosta velikih odstupanja, no svi subjekti u zračnom prometu u Hrvatskoj kažu da osim Zagreba koji bi trebao imati neki 40% prometa, ostale zračne luke mogu računati nažalost tek između 20 i 30% u odnosu na isto razdoblje prošle godine, jer dosta aviokompanija neće naći komercijalnih i financijskih razloga za pokretanje leta prema turističkim destinacijama. Opet se vraćam, to je onda i razlog da se sa turoperatorom razgovara ozbiljnije, jer turoperator može objediniti i prodaju i punjenje aviona i let. A ovo drugo, morat ćemo nažalost se pomiriti sa tim da će toliko biti u zračnom prometu, znači između 20 i 30% odnosu na lani i ono automobilskih gostiju koji ne bi smjeli izostati. Već smo vidjeli, a to je bilo i najavljeno, da će se prvo probuditi privatne vile i jahtaši i to se može vidjeti po ovim letovima koji u ovo vrijeme dolaze prema Hrvatskoj, kako u Split, tako i Brač i u Dubrovnik, a to su privatni jetovi i privatni mali avioni kojima ljudi individualno mogu doći, jer jednostavno ne mogu dočekati početak redovite sezone letenja.
A evo što se događa u Čilipima. Situacija s koronom nije tako dobra u Evropi kao što je u nas. Mi očekivamo da će se ta situacija smirivati i od druge polovine 6. mjeseca, kako budemo išli prema kraju i pogotovo početak 7. mjeseca, očekivamo da bi se mogao normalizirati koliko toliko međunarodni promet. A što se tiče daljnje situacije, kao što znate, na cijelom svijetu je otprilike 20% prometa u odnosu na 2019. godinu. Tako da sve do 2024. godine međunarodni zračni promet nije pretpostavka da će se normalizirati. Što se tiče kompanija s kojima ste bili u komunikaciji, od koga očekujete da bi mogli početi letiti za Dubrovnik? Kako tu stojite? Bile različitih govora i sa različitim kompanijama? Dakle, to je prvenstvena odluka svake kompanije. Ako ima potražnju, ona naravno ima želju letiti. Što se tiče naših procjena, koje smo došli iz komunikacije sa aviokompanijama, od 26. mi računamo da bi mogli početi letiti i Lufthansa i Austrian, dakle Lufthansa cijela grupa bi mogla početi dizati avione, ali evo, iz dana u dan se mijenja, kako sad stvari stoje, to bi trebala biti Lufthansa, njemačko tržište, Austrija, te onda posljedično i neka druga tržišta. Ujedinjeno kraljevstvo ne očekivamo sigurno prije 7. mjeseca, to prvenstveno ovisi o odluci njihove vlade da limitira povratak Ujedinjeno kraljevstvo, dakle ako vi sada dođete u Hrvatsku, a možete bez problema doći iz Ujedinjenog kraljevstva, kod povratka morate ići u 14 dana karantenu, tako da to ljude demotivira da uopće dolaze u Hrvatsku. Čitali smo po portalima u zadnjih par dana da je Split recimo razvio neke veze sa Frankfurtom i drugim nekim njemačkim gradovima. Zašto se to nije dogodilo sa našom zračnom lukom? Pa općenito Dubrovnik nije toliko zanimljiv njemačkom tržištu. Takva je situacija. Mi jesmo zanimljivi Lufthansa i ovim legacy carrierima, ali low costerima iz Njemačke nismo toliko zanimljivi. Ja ne bi ulazio u strukturu tih putnika koji su došli u Split. Jesu li to turisti ili su to većinom radnici koji se ili nakon dugo vremena vraćaju na prostore i Splita i Bosne i Hercegovine i da li su to putnici koji odlaze nakon dugo vremena na rad u njihove domovine. Naša prvotna pretpostavka i nije bila da će se u prvoj polovici 6. mjeseca razviti međunarodni zračni promet. Dakle, od početka smo govorili da je to kraj 6. mjeseca i početak 7. mjeseca. Turkish Airlines je bila jedna linija koja je redovito letila za Dubrovnik. Kakvo je stanje s njima? Pa što se tiče Turkisha, u drugoj polovini 6. mjeseca imamo najave da bi mogli početi letiti. Međutim, evo jedan kuriozitet. Jučer je prvi domaći let poletio između Istanbula i Ankare. Dakle, općenito zračni promet unutar Turske nije poletio. Tako da vam je manje više situacija na razini cijelog svijeta taka. To što smo mi korona free i što smo dobar posao odradili u pandemijskom smislu, ne znači da su drugi to odradili dobro. Znači, ipak se nadate da će početkom 7. mjeseca dovesti situacija, ajmo reći, u neku pristojnu razinu da se može funkcionirati nekako? Nada umire posljednja, evo. Zaista, takve su najave. Međutim, ne možemo mi garantirati za aviokompaniju da će i potražnja sa tih tržišta biti, ali evo, kako stvari stoje na današnji dan, trebalo bi se tako dogoditi.